Lijepo se namjestite u položaj za meditaciju, koji već vam je preferirani. Zatvorite oči. Samo napravite 2-3 svjesna udaha i izdaha. Može naglas, može tiho, kako god vam je drago. I započet ćemo sa jednim standardnim krugom opuštanja. Usmjerite sav svoj fokus na stopala i samo im naredite da se opuste. Pa onda isto tako za listove, potkoljenice, pa nadkoljenice, butine. Onda opustite stražnicu. To je jedan dobar trenutak da provjerite jeste li se dobro namjestili ili dobro sjedite, jer vam kičma stoji uspravno, bez puno napora, bez korištenja mišića. Pošaljite malo zahvalnosti svoje presvjetlo i što vas tako fino, meko i čvrsto drži u sjedećoj poziciji. Onda opustite sve unutrašnje organe, trbušnu šupljinu. Dopustite svojim organima da se pretvore u mlohavu kašu. Pa opustite donji dio leđa, pa prsi, pa gornji dio leđa. I onda opustite ramena. Provjerite u kakvom su stanju ramena, jesu li zgrčena. Opustite ih najbolje što možete. Probajte ih spustiti još pol centimetra niže. Ako ide, ide super. Ako ne ide, nema veze. Napravite najbolje što možete. Onda opustite grlo, pa vilicu. Neka zubi samo lagano budu priljubljeni. Provjerite li vam jezik na nepcu. Pa opustite usne, obraze i onda opustite oči. Pogledajte ima li kakve nervoze oko očiju, je li malo kapci, trepere. Probajte ih samo opustiti malo više, najbolje što možete. Možda malo čvršće dopustiti kapcima da nasjednu na vjeđe. Pa opustite obrve, čelo, tijeme. I onda osvijestite glavu kao jedinstvenu cjelinu i cijelu je opustite. Malo omekšajte lice. Nabacite mali smiješak na rubove usana. Samo mali, mali svješak unutrašnjeg zadovoljstva. Onda osvijestite cijeli gornji dio tijela od struka prema gore kao jedinstvenu cjelinu i samo ga opustite. Onda zaokružite cijelo tijelo, osvijestite ga kao jedinstvenu cjelinu i jednostavno ga opustite. I samo nastavite pratiti svoj dah. Možete brojati izdahe, a možete se fokusirati na neku zanimljivu senzaciju, recimo zraka kako prolazi kroz nos. Primijetite kako je ta senzacija svaki put drugačija. Svaki put je isto, pa opet svaki put je potpuno drugačije. Zrak, odnosno disanje, je uvijek zanimljivo. Dopustite si malo mira.
Dopustite miru da se razlije vašim cijelim tijelom. Ako se pojavi kakva tjelesna senzacija koja će vas pokušati uvjeriti da nešto morate napraviti po tom pitanju, morate se počeškat, pomaknut, namjestiti drugačije, samo zanemarite. Promatrajte tu senzaciju i na svoje veliko iznenađenje uočite kako ona lagano se nestaje i topi. A zapravo uopće nije ni bila tako neugodna kakvim se htjela predstaviti. Samo je bila vrlo zanimljiva. Misli će dolaziti. Samo nemojte s njim ulaziti u raspravu. Šta god da vam padne na pamet, samo se malo nasmiješite, zahvalite, naklonite i pustite da prođe. I nastavite pratiti svoj dah. I danas ćemo u našu meditaciju dovesti gosta. Bez ikakvog pokretanja tijela, bez ikakve promjene. Samo zamislite da ste u društvu svog starijeg ja. Či zamislite da sad tu pored vas stoji, sjedi vaša verzija, znači vi sa recimo 90 godina. Detalje dopustite umu da ispuni sam. Hoćete li se vi s njim sastati na otvorenom, pored mora, u šumi, na livadi ili u nekoj kući, poznatoj, nepoznatoj, u nekom dnevnom boravku, na nekom trijemu? To samo pustite umu da dopuni sam. Uopće nije važno. Proboravit ćemo malo u društvu, u tišini sa svojim starijim ja, sa djedicom ako ste muško ili nekom bakicom ako ste žena. Bez riječi, samo dopustite da vas prožme taj osjećaj familijarnosti. Ta osoba vibrira isto kao i vi, jer to jeste vi. Nikad je prije niste vidjeli, nikad je prije niste sreli. Ali jednostavno znate da je tu je nešto poznato. Dopustite da se između vas dvoje dogodi nekakva intimna veza familijarnosti. Kao da ste stari prijatelji, stari drugari koji se nisu vidjeli 50 godina. Opet dopustite umu da dopuni sve detalje. Da li se vaše starije ja ljuljuška u nekoj ljuljačci ili sjedi ili hoda pored vas. To uopće nije važno. Važno je samo da osjetite da ste u društvu potpuno sigurni s nekim ko vas jako dobro pozna i ima tu mudrost koju donose godine. I onda ga sa velikim interesom, sa velikim zanimanjem za odgovor, upitajte,
Šta bi ti promijenio u mom životu da si na mom mjestu? Šta bi napravio drugačije nego što ja radim? Ne razmišljajte o odgovoru, samo dopustite da vam dođe. Šta bi ti promijenio u mom životu da si na mom mjestu? Šta bi napravio drugačije? Možda će vam odgovoriti riječima, možda će vam odgovoriti nekim toplim pogledom koji će za vas biti odgovor. Možete ući u razgovor, u raspravu, možete ga pitati za detalje. Možete i promijeniti pitanje. Kakav bi mi savjet ti dao? Čega bi unio više u moj život da si na mom mjestu, odnosno u svoj život da si na mom mjestu? Znači, šta bi radio manje? Ako imate još koje pitanje, slobodno mu uputite ili joj. Ali ne morate se stresirati ako vam sad ništa ne pada na pamet, jer uvijek ga možete dozvati ponovo. Zahvalite mu se ili joj, zagrlite ga, malo se naklonite, kao stari drugari pozdravite se, mahnite jedan drugom i dopustite mu da ode u svom tempu. Ostanite u tom osjećaju zahvalnosti za savjet koji ste dobili. I onda zadržavajući tu vibraciju zahvalnosti, ljubavi, poštovanja, polako se pustite pipke svojih osjetila u vanjski svijet. Osvijestite gdje ste, što ste. Napravit ćemo jedan duboki udah sa snažnim izdahom. Ako želite još koji, možete. I onda u svom tempu lagano, lagano otvorite oči. Protrljajte ruke. Stavite ih na oči i otvorite ih poput prozora. Namaste. Evo, bacite u chat. Jeste dobili savjet? To su poruke od tvog starijeg ja. E sad, bez da ulazimo puno u fiziku, ajmo to samo razmotriti ovako sa strane. Vi ste upravo sada dohvatili komad svoje svijesti iz budućnosti. E ja se sad uopće ne šalim.
To je ono što se sad doista dogodilo. Vi ste dohvatili komad svoje svijesti iz budućnosti. Šta to govori o prirodi postojanja? Šta to govori o prirodi vremena? Znate ono kad mi kažemo da je sve sad i ovdje i tako dalje i postoji samo jedan trenutak i to je sad i postoji samo jedno mjesto i to je ovdje. Je li vam sad to malo plastičnije jasno? Dakle, ovo je čudesno.